Dubrovačka televizija prenosila je uživo sa Straduna tradicionalni dječji doček nove godine. U nastupu mlade zvijezde Mije Negovetić uživali su i veliki i mali, nakon čega je uslijedila tradicionalna kolenda sa Skalina Svetoga Vlaha. Želim prvenstveno sreću, ljubav i zdravlje, a onda još uspjeha i uspjeha u školi i novih prijatelja i lijepih prijateljstava i iskustava. Nova godina idealno je vrijeme razmišljanja o željama i ciljevima koje bismo rado ostvarili. Koje važne novogodišnje odluke građani donose, te jesu li im se ostvarile želje u godini na izmaku, donosimo u minutama koje slijede. Ma, samo neka Bog da zdravlja. Drugo će sve doći. Ništa drugoga neće faliti. Ma, zdravlje je najbitnije. Ako nemaš zdravlje, ništa više nemaš. A dobro, to sve dođe usput. Evo, zdravlja i da ostanemo svi skupa, da se družimo i da nastavimo ovako djelovati. A vina ništa? Vina, Bogu hvala, to se zna. Za ostalo ćemo lako. Samo zdravlje, ne meni, nego svima. Ničega drugo ne fali? Ničega, ja sam zadovoljna. Što biste poželjeli u novoj godini vama, vašima i svima našim sugrađanima? Ono što je normalno, poželiti te mir, slogu, ljubav među ljudima i to bi bilo osnova. Kad je to, sve je tu. Eto. A vaša neka novogodišnja želja? Moja novogodišnja želja je zdravlja, malo zdravlja. Da Bog da malo zdravlja, drugo mi ne treba. Folklorni ansambl Linđo održao je tradicionalni božićni koncert u crkvi Male Braće. Koncertom je ravnao Vedran Ivanković, voditelj pjevanja u ansamblu, a nastupile su muška, mješovita i ženska klapa, te mješoviti zbor i orkestar folklornog ansambla Linđo. Hrvatske pučke božićne pjesme, koje su zaštićeno nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske, najljepši su dio slavlja rođenja maloga Isusa. One se pjevaju u crkvama diljem Hrvatske, ali i u domovima, obiteljima, tamo gdje je i jest pravi izvor naše vjere, običaja i svega onoga što jesmo. I folklorni ansambl Linđo je obitelj, na to smo jako ponosni i to ćemo uvijek čuvati. Poruka je Linđovaca. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 19 sati ne propustite pogledati emisiju koja donosi najzanimljivije vijesti iz kulture Kulturinfo.